Zemlja, naš veliki plavi dom. Jedino mjesto gdje postoji život, barem koliko mi znamo. Planet na kojem smo izgradili sve što nas definira. Našu povijest, kulture, domove, gradove, odnose, živote. Svaki dah koji uzmemo i svako iskustvo koje smo ikad imali, dogodilo se ovdje. Čini se stabilnom i poznatom, kao da čvrsto držimo stvarnost u rukama. Vjerujemo tlu pod nogama, zraku koji dišemo, nebu iznad nas. Taj osjećaj sigurnosti dolazi iz poznatosti. Vjera da su ti elementi stalni i pouzdani, puni umjetnosti, glazbe i znanosti. Uvjerili smo se da smo u središtu nečeg važnog. Osjećamo se sigurno, kao da sve kontroliramo. Ali je li tako, dok se osjećamo sigurno u svom poznatom svijetu, još uvijek smo podložni silama prirode i neizvjesnostima života. Jer čim pogledamo izvan zemlje u prazninu svemira, sve se čini sasvim drugačije. Ta ogromna praznina ne mari za nas. Hladna je, tamna i puna nepoznatog. Mjesto gdje nismo posebni i gdje nemamo kontrolu. Tu se budi strah. Strah od nepoznatog. Bojimo se onoga što ne razumijemo i brinemo zbog nepoznatog. A svemir je pun nepoznatog. Naše razumijevanje svemira još je ograničeno. Tamna tvar i tamna energija čine ogroman dio svemira, ali jedva znamo što su. Oštar podsjetnik na našu kozmičku neukost. Na Zemlji je čak i nepoznato donekle poznato. Imamo znanost koja objašnjava prirodne pojave. I većinu vremena možemo shvatiti što se događa. Ali svemir je drugačiji. Što dalje istražujemo, sve više pitanja se javlja. Nije samo u pitanju nedostatak znanja. Osjećaj je da postoje sile u svemiru toliko moćne, toliko strane, da ih možda nikad nećemo u potpunosti shvatiti. Uz to dolazi i ogromna skala svemira koja može biti neodoljiva. Ta prostranost krije duboki osjećaj misterije. Što više učimo o kozmosu, sve više shvaćamo koliko malo zapravo razumijemo. Počnimo sa Zemljom, našim domom. Mjesto gdje postoji sve što znamo. Ali evo istine. Ona je mala. Stvarno mala. Čini vam se velikom jer stojite na njoj. Ali u svemiru je smiješna. Sada uzmite Jupiter. Taj masivni plinski div je 11 puta veći od Zemlje u promjeru, a u njega bi stalo preko 1300 zemalja. Da, 1300. Zamislite to. Sve što ste ikad znali, sva ljudska povijest, sav život, mogao bi stati u Jupiter 1000 puta. I to još nije ni strašno. Jupiter ima oluje, prave oluje koje bijesne stotinama godina. Velika crvena pjega, ona ikonična oluja, veća je od Zemlje. Samo oluja koja razdire sve što joj se približi, stavljajući sve što znamo na sramotu. A Jupiter nije ni najveći igrač u sunčevu sustavu. Sada pričajmo o Suncu. Toliko masivno da bi u njega stalo preko 1000 Jupitera. Da, upravo tako, 1000 Jupitera. A sjetite se, svaki od tih Jupitera može primiti 1300 zemalja. Dakle, ako slažemo Zemlje u Sunce, stalo bi preko 1.000.000 njih. 1.000.000 zemalja. Razmislite o tome sljedeći put kad pogledate u nebo. Smiješno je, ali evo gdje postaje ludo. Sunce je sićušno, smiješno malo kad ga usporedite s drugim zvijezdama. Uzmi Betelgeuse za primjer. Betelgeuse je crveni superdiv. Kad biste ga stavili umjesto Sunca, progutao bi sve u našem sunčevu sustavu do Jupiterove orbite. Betelgeuse je preko 700 puta veći od Sunca. Kad biste stajali pored Betelgeusea, naše Sunce bi izgledalo kao zrno pijeska. A Zemlja? Zaboravite. Ne biste je ni primijetili. Ali čekajte, ima još. U Skuti, crveni superdiv, čini Betelgeusea bebom. U Skuti je oko 1700 puta veći od Sunca. Ako je Sunce košarkaška lopta, u Skuti je golemi stadion. Toliko je velik da bi cijeli sunčev sustav bio točka u usporedbi s njim. A sjetite se, sve što znamo je unutar tog sićušnog sunčeva sustava. Sve. Pa ipak, u Skuti čini čak i Sunce mikroskopskim ali evo šoka. Čak su i zvijezde poput Uskutija male kad ih usporedite s pravim čudovištima. Pričajmo o crnim rupama. Ton 618, jedna od najvećih poznatih crnih rupa, mogla bi primiti cijeli naš sunčev sustav 32 puta. Ne Zemlju, ne Jupiter, cijeli sunčev sustav
Ta crna rupa ima preko 66 milijardi puta masu sunca. Pustite to da vam uđe u glavu. 66 milijardi. I ako mislite da je to ludo, znajte da to ni ne grebe površinu. Svemir je pun objekata toliko masivnih da pokušaj da ih shvatimo gotovo nema smisla. Brojke prestaju imati smisla. Skale su toliko apsurdno velike da ste prisiljeni shvatiti jedno. U usporedbi s ovim, Zemlja je ništa. Mi smo ništa. A baš kad pomislite da je skala zvijezda i crnih rupa zastrašujuća, sami planeti donose svoju vrstu noćne more. Mislite da su Jupiterove oluje loše? Postoje planeti koji ih čine poput mirnog ljetnog povjetarca. Uzmimo HD, 189.733b. Na tom planetu pada staklo bočno. Da, staklo, a vjetrovi urlaju preko površine brzinom od 8700 km/h. Zamislite da vas uhvati oluja toliko nasilna da sve razdire staklenim krhotinama koje lete brže od bilo koje oluje koju smo vidjeli na Zemlji. Ili Kepler 70b, planet tako blizu svoje zvijezde da mu površina doseže 6700 stupnjeva Celzijevih, vruće od nekih zvijezda. Doslovno je pakao gdje ništa ne može preživjeti, a ako to nije dovoljno, polako spiralno pada u svoju zvijezdu, osuđen da bude progutan vatrom. Zatim VASP 12b, plinski div kojeg živa jede njegova zvijezda. Svake sekunde mu se otima atmosfera, rastežući ga u izduženi, iskrivljeni oblik. Rastrgan je komad po komad od strane onoga što mu je nekad dalo život. Promijenimo malo brzinu. Pričali smo o zvijezdama koje čine naše sunce patuljkom i planetima koji zvuče kao noćne more. Ali što ako su neke od najstrašnijih stvari u svemiru? Ništa? Tu dolaze praznine. Ovo nisu obične praznine. To su nezamislivo golemi dijelovi svemira gdje gotovo ništa ne postoji. Bez zvijezda, bez planeta, bez galaksija. Samo jeziva praznina koja se proteže stotinama milijuna svjetlosnih godina. Te praznine su toliko velike i prazne da prostori između zvijezda izgledaju gužvasto. To je krajnja kozmička pustinja, mjesto gdje se čini da je sama tvar nestala. Pa ipak, ta praznina ima suptilan utjecaj, golemu moć koja oblikuje strukturu i raspored galaksija. Dakle, pitanje nije postoji li praznina, nego postoji li išta osim praznine. Jedna od najvećih poznatih praznina je Butesova praznina. Često zvana veliko ništa, proteže se oko 330 milijuna svjetlosnih godina. Pokušajte to shvatiti. 330 milijuna svjetlosnih godina gotovo ničega. Toliko je prazna da biste, putujući kroz nju, jedva naišli na galaksije većinu puta. A za usporedbu, u svemiru ima stotine milijardi galaksija. Pa ipak, u ovom području ih je rijetko raspoređeno. Čini vas da se pitate što se ovdje dogodilo. Zašto je ovaj prostor tako jezivo prazan? Sama veličina Butesove praznine je uznemirujuća. Kad biste Mliječni put stavili u nju, potpuno bi se izgubio u prostranstvu. I nije samo praznina ono što vas hvata. Ideja je što ta praznina predstavlja. Evo nas na Zemlji, okruženi životom i svjetlom, dok je golemi dio svemira samo tamna, prazna prostorija. Bez zvijezda koje osvjetljavaju put. Bez planeta za slijetanje, samo beskrajna praznina. Još strašnije je pomisao da praznine čine značajan dio svemira. Neke procjene kažu da praznine čine više od 80% volumena svemira. Tako je. Većina svemira je samo prazan prostor. Mislimo da su galaksije, zvijezde i planeti ravnomjerno raspoređeni po kozmosu, ali u stvarnosti su poput sićušnih otoka u golemom, tamnom oceanu praznine. Svemir je, sa svom svojom ljepotom, uglavnom ništa. Evo i savijača uma, praznine postaju veće. Kako se svemir širi, ti golemi prazni dijelovi se rastežu, gurajući galaksije dalje. S vremenom će galaksije koje danas vidimo postati još izoliranije, a praznine će dominirati još više. Na kraju će udaljene galaksije otići toliko daleko da njihovo svjetlo neće više dopirati do nas. Svemir će postati tamniji, usamljeniji i pustinskiji. Zamisli milijarde godina od sada buduću civilizaciju koja gleda u noćno nebo.
Neće vidjeti iste zvijezde koje mi vidimo. Neće imati bogato zvijezdano nebo koje mi uzimamo zdravo za gotovo. Umjesto toga vidjet će svemir koji je uglavnom crn, s tek nekoliko obližnjih galaksija vidljivih. Sve ostalo će nestati iza horizonta, progutano širećom prazninom. Butesova praznina je samo jedna od mnogih, ali savršen je simbol skale i praznine koju svemir nosi. Oštar podsjetnik da, usprkos čudima koja nalazimo u svemiru, postoje golemi dijelovi gdje se ništa ne događa. Bez svjetla, bez života, bez zvuka, samo vječna, tiha prostranost. I možda je to najstrašnije. Svemir nije samo mjesto nasilnih planeta i umirućih zvijezda. To je mjesto gdje je većina onoga što postoji ništa. Hladna, ravnodušna praznina koja se proteže izvan onoga što možemo shvatiti. Čini vas malima, nemoćnima i nevjerojatno usamljenima u velikom planu. Nisu eksplozije, supernove ili crne rupe ono što nas najviše plaši. Ideja je da je na kraju svemir uglavnom ravnodušne praznine, jezivi kozmički bezdan. Kad razmišljamo o svemiru, nemoguće je ne pitati se jesmo li sami. To pitanje visi u našim glavama, jer bez obzira na odgovor, uznemirujuće je. Ako smo sami, svemir postaje golema prazna praznina, beskrajni niz hladnih, beživotnih zvijezda i tihih planeta. Ali ako nismo sami, to može biti još strašnije, jer nemamo pojma što bi moglo vrebati u tami izvan našeg dosega. Raščlanimo to. U svemiru s milijardama galaksija, od kojih svaka ima milijarde zvijezda, mnoge s planetima u orbiti, čini se gotovo nemogućim da je Zemlja jedino mjesto s životom. Statistički, šanse da smo mi jedini inteligentni život u kozmosu su nevjerojatno male. Znanstvenici su čak stvorili jednadžbe poput poznate Drakeove jednadžbe da procijene koliko bi inteligentnih civilizacija moglo biti vani. Brojke sugeriraju da bi moglo biti tisuće, možda milijuni izvanzemaljskih civilizacija raspršenih po svemiru. Pa zašto ih nismo vidjeli? Tu dolazi Fermijev paradoks. Svemir je ogroman, star i pun mogućnosti za razvoj života. Pa gdje su svi? Zašto je svemir tako tih? Zar ne bismo do sada naišli na neki znak inteligentnog života? Radio signale, svemirske brodove, bilo što. Tišina je zaglušujuća i čini vas da se pitate. Ako su vanzemaljci vani, zašto nam se nisu javili? Neki kažu da možda ne slušamo na pravi način ili nismo dovoljno dugo tu da ih čujemo. Ali drugi imaju mračniji pogled. Što ako nas namjerno izbjegavaju? Što ako nas promatraju i biraju ne kontaktirati? Tu stvari postaju stvarno uznemirujuće. Jedna teorija koja to objašnjava zove se veliki filter. Ideja je da negdje na putu od jednostavnog života do naprednih civilizacija postoji golema prepreka, filter kroz koji većina života ne može proći. Možda je to samo uništenje, gdje se napredne civilizacije unište tehnologijom ili ratom, prije nego što se prošire u svemir. Ili možda nešto još gore, kozmički predator, nešto toliko moćno i opasno da se civilizacije skrivaju, u strahu da budu pronađene. Ako postoji veliki filter, veliko pitanje je, jesmo li ga već prošli ili je još pred nama? Ako je iza nas, super. To znači da je život nevjerojatno rijedak i da smo preživjeli što god je ubilo druge civilizacije. Ali ako je još pred nama, to je zastrašujuće. Znači da nešto čeka vani, nešto što nismo sreli, a što briše civilizacije prije nego što dosegnu zvijezde. Sada uđimo u neke jezivije mogućnosti. Zamisli da su nas vanzemaljci već posjetili, ali mi to ne znamo. Možda su toliko napredni da ne moraju najaviti prisutnost. Mogu nas promatrati iz daljine, proučavati nas kao što mi proučavamo životinje u divljini. Postoji teorija zvana hipoteza zoološkog vrta, koja kaže da napredne izvanzemaljske civilizacije tretiraju Zemlju kao prirodni rezervat. Promatraju izdaleka, bez miješanja, čekajući da dosegnemo određenu razinu tehnološke i društvene zrelosti prije kontakta. Jezivo, zar ne? Ali što ako su već ovdje? Razmislite koliko zemljenih oceana i udaljenih područja nije istraženo. Potpuno je moguće da se, ako vanzemaljci žele sakriti, mogu lako sakriti. Možda nas nadziru iz dubina oceana ili se skrivaju na mjestima do kojih ne možemo doći. Na kraju, ako su dovoljno napredni da putuju galaksijama,
vjerojatno se mogu sakriti na načine koje ni ne možemo zamisliti. Ali kakve bi bile njihove namjere? Jesu li mirni promatrači ili potencijalna prijetnja? Ta pitanja je teško odgovoriti jer nemamo čvrste dokaze. Postoji i mogućnost da vanzemaljce mi uopće ne zanimamo. Razmislite. Ljudi istražuju stvari koje su zanimljive, zar ne? Tražimo život različit od nas, mjesta od kojih možemo učiti ili resurse koje možemo koristiti. Možda smo za naprednu izvanzemaljsku civilizaciju dosadni. Možda smo poput mrava za njih, previše primitivni i nevažni da bi se zamarali. Imaju svoje napredne tehnologije, svoje civilizacije toliko iznad našeg razumijevanja da nas ni ne registriraju. Evo još jedne uznemirujuće misli. Što ako vanzemaljci znaju za nas, ali nas vide kao prijetnju? Razmislite kako mi tretiramo divlje životinje na zemlji. Kad životinja postane opasna ili invazivna, kontroliramo je. Ponekad to znači istrebljenje ili hvatanje da zaštitimo ekosustav. Što ako izvanzemaljska civilizacija gleda na čovječanstvo isto tako? Što ako vide da napredujemo, razvijamo nuklearno oružje i istraživanje svemira i odluče da smo rizik za ravnotežu svemira? Možda zato nismo čuli za njih. Drže nas pod kontrolom, paze da ne odemo predaleko. Zatim hipoteza Berserkera, vjerojatno jedna od najstrašnijih. Kaže da postoje samo replicirajući strojevi koje je stvorila neka drevna izvanzemaljska civilizacija, programirani da traže i uništavaju život gdje god ga nađu. Ti strojevi bi mogli lutati galaksijom, brišući svaku civilizaciju da spriječe konkurenciju ili održe red. Zamisli to. Tihe, smrtonosne mašine koje vrebaju u tami, programirane da unište svaki znak života. Ali uzmimo korak natrag. Na kraju, pitanje je jesmo li sami u svemiru možda nikad neće biti odgovoreno. Barem ne sada. Možda su vanzemaljci vani, skrivaju se, promatraju ili su predaleko da ih ikad kontaktiramo. Ili možda tišina znači da smo stvarno sami. U oba slučaja, strah od nepoznatog, od onoga što bi moglo vrebati u kozmosu, nastavit će nas proganjati. Ali možda najstrašnije nije u vanzemaljcima koje ne možemo naći ili u golemoj praznini svemira. Možda je u onome što leži daleko u budućnosti svemira. Jer koliko god svemir sada bio masivan i kaotičan, neće trajati vječno. Na kraju će sve što znamo, svaka zvijezda, svaki planet, svaka galaksija, doći kraju. Znanstvenici to zovu toplinska smrt ili veliko smrzavanje. Ideja je da kako se svemir širi, sve će se toliko razvući da će zvijezde izgorjeti, crne rupe ispariti, sva energija se potrošiti. Svemir će ostati u potpunoj tami, hladan, prazan i tih. Bez zvijezda, bez svjetla, bez života. Samo beskrajna praznina, gdje vrijeme samo može prestati. Tijekom trilijuna godina sve će izblijedjeti, čak i crne rupe. Posljednji ostaci kaotične mladosti svemira na kraju će propasti, ostavljajući prazninu hladniju i beživotniju nego što možemo zamisliti. I to je to. Bez dramatičnog kraja, bez eksplozije, samo sporo. Tiho bljedenje u tamu. Dakle, evo nas na našem malom planetu, u golemom svemiru koji se širi. Okruženi smo mogućnostima, izvanzemaljskim životom, zastrašujućim planetima, masivnim zvijezdama i beskrajnim prazninama. Ali na kraju, pronađemo li vanzemaljce ili ne, istražimo li najudaljenije dijelove svemira ili ostanemo na zemlji, svemir će nas nadživjeti. Nastavit će se širiti, razvijati i na kraju umrijeti. A kad umre, sve što je ikad postojalo, naš planet, naše sunce, galaksije, a možda i vanzemaljci, nestat će. Ostati će samo hladna, prazna tama koja se proteže u vječnost. I možda je to najstrašnija misao od svih. Da je u velikoj vremenskoj crti svemira sve privremeno, čak i sam svemir.